Poštovani prijatelji istine i draga braćo i sestre, ukućani vjere, dobrodošli svi i ovog ponedjeljka uvečer na ovaj YouTube kanal Udruženih istraživača Biblije u Hrvatskoj, na naš evo serijal koji traje već neko vrijeme biblijskih govora, Boži plan u knjizi Postanka. Pred nama je razmatranje još jednog poglavlja iz te knjige. Pa evo, na samom početku bih vas pozvao da se najprije obratimo našem nebeskom Ocu u molitvi za blagoslov ovog programa koji je pred nama. Aba, Oče i Bože naš, koji si na svetim i uzvišenim nebesima, neka se sveti ime Tvoje, Kralju vječnosti, jedini, pravi Bože, koji si iznad svega, vrhovni vladaru. Otvori nam sada, molimo te, sa tvojim duhom istine, duhom razumijevanja, duhom zdravog uma, naše umove. Prosvijetli ih, molimo te, istinom svojom. Neka bi i ovo što ćemo večeras proučavati iz knjige Postanka, Oče, nam pomoglo ne samo da još bolje upoznamo tvoj veličanstveni božanski plan vijekova, nego da bismo vidjeli kako mi možemo uspješno ispuniti svoj dio u njemu. Jer to je naš cilj, da ugodimo tebi kako bismo mogli potvrditi, Oče, naš poziv i izabranje, da nam ti onda, koji si vjeran i koji ćeš to sigurno učiniti, mogao velikodušno otvoriti vrata ulaska u kraljevstvo, u taj nebeski dio u kojega si nas pozvao veličanstvenim uzvišenim pozivom. Molimo te, usliši zato sada ovu molbu sviju nas. Mi ti je upućujemo u ime našega prvosvećenika na nebesima, Isusa Krista. Amen. Evo, dragi prijatelji i braćo i sestre, mi ćemo dakle nastaviti dalje sa našim proučavanjem knjige Postanka. Pred nama je 41. poglavlje proučavanja te knjige. Dakle, vidite, približavamo se kraju. Ja vjerujem da oni od vas koji ste radili bilješke, na što vas uvijek iznova potičem i to ću učiniti i ovaj puta, ćete imati zaista jedno ogromno blago u posjedu. I kad danas sutra budete osobno proučavali tu knjigu ili možda kao eklesija, onda će vam itekako te misli biti od koristi. Mi ćemo kao i uvijek najprije poslušati audio snimku čitanja cijelog poglavlja, dakle 41. poglavlje koje je danas na redu, i onda ćemo nakon toga kao i uvijek preći na samo detaljnije razmatranje cijelog tog poglavlja. Ja ću inače danas se koristiti u samome govoru sa jednim jako dobrim prijevodom Biblije koji je zasnovan na tekstu Biblija hebrajka Stuttgartensija, hebrejski dio ili stari zavjet takozvani, a dakle grčki dio Biblije takozvani novi zavjet je zasnovan na tekstu United Bible Society's Greek text, znači najjasniji grčki tekst zasnovan na najstarijim manuskriptima koji trenutno postoje. To je inače prijevod poznatiji, znači iz Bosne je, znači, pa ga onda popularno zovu bosanski prijevod, jel? Ovoga. Pa ću se ja onda evo služiti u tom, dakle, našem proučavanju sa tim prijevodom ovoga puta, jel?
Pa evo, poslušajmo najprije, znači, prateći, otvorimo, znači, u našim Biblijama, znači, 41. poglavlje Postanka i pratimo čitanje koje slijedi. Knjiga Postanka, 41. poglavlje, Faraonovi sni. Poslije 2 godine usnu Faraon da stoji pokraj Nila. Iz Nila iziđe 7 krava, lijepih i debelih, pasle su po šašu. Ali odmah poslije njih iz Nila iziđe 7 drugih krava, ružnih i mršavih, te stanu uz one krave na obali Nila. Ružne i mršave krave požderu ono 7 lijepih i pretilih i u to se Faraon probudi. Opet zaspite usni drugi san. 7 punih i jedrih klasova izraste na jednoj stabljici. Ali eto poslije njih uzraste 7 klasova šturih, istošnjakom opaljenih. Šturi klasovi proždru 7 jedrih i punih klasova. I Faraon se probudi i gle, bio je to san. Ujutro Faraon bijaše uznemiran u duši, pa pozva sve čarobnjake i sve mudrace egipatske. Ispriča im Faraon svoje sne, ali mu ih nitko nije mogao protumačiti. Onda progovori Faraonov glavni peharnik. Moram danas spomenuti jedan svoj propust. Jednom, kad se Faraon razljutio na svoje službenike, mene i glavnog pekara, stavio je u zatvor u zgradi glavnog upravitelja. Usnu smo san iste noći i ja i on, ali je svaki od nas usnio san drugog značenja. Onda je s nama bio neki mladi Hebrej, sluga zapovjednika straže. Ispriča smo njemu svoje sne, a on nam ih protumači, kaza svakome značenje njegova sna. Kako nam ih je protumačio, tako nam se i dogodilo. Mene vratiše na moje mjesto, a ono ga objesiše. Faraon odmah pošalje po Josipa. Izvuku ga brže bolje iz tamnice, ošišaju mu kosu, obuku novo odijelo i on stupi pred Faraona. Onda Faraon reče Josipu. Usnio sam san, a nitko ga ne može protumačiti. Čuo sam o tebi da možeš protumačiti san čim ga čuješ. Ništa ja ne mogu, odgovori Josip Faraonu, nego će Bog dati pravi odgovor Faraonu. Onda je Faraon pripovjedio Josipu. U svom snu stojim na obali Nila i gle, iz Nila iziđe 7 debelih i lijepih krava. Pasle su po šašu. Poslije njih iziđe drugi 7 krava, bile su mršave, vrlo ružne i koštunjave. Još nikad ne vidjeh onako ružnih krava u svoj zemlji egipatskoj. I 7 mršavih i ružnih krava proždru prvih 7 debelih krava. Pa iako su ih progutale, nije se vidjelo da im je što u trbuhu, bile su ružne kao i prije. U to se probudim. Zatim sam u snu vidio kako na jednoj stabljici uzraste 7 punih i lijepih klasova, ali poslije njih uzraste 7 klasova zgrčenih, šturih, istošnjakom opaljenih. I šturi klasovi proždru 7 jedrih klasova. Kazao sam ovo i vračarima, ali nema nikoga da mi razjasni. Onda Josip reče Faraonu, Faraonov je san samo jedan. Bog javlja Faraonu što kani učiniti. 7 lijepih krava, to je 7 godina. 7 lijepih klasova, opet je 7 godina. Tako je samo jedan san. 7 mršavih i ružnih krava poslije njih. A tako i 7 praznih, istočnjakom opaljenih klasova, označuje 7 gladnih godina. To je ono što sam već Faraonu rekao, Bog objavljuje Faraonu što kani učiniti. Dolazi evo 7 godina velikog obilja svoj zemlji egipatskoj, a poslije njih nastaće 7 gladnih godina, kad će se zaboraviti sve obilje u zemlji egipatskoj. Kako glad bude harala zemljom, neće se ni znati da je u zemlji bilo obilje, zbog gladi koja će doći, jer će biti vrlo velika. A što se Faraonov san ponovio, znači da se Bog na to zaista odlučio i da će to uskoro provesti. Zato neka Faraon izabere sposobna i mudra čovjeka, te ga postavi nad zemljom egipatskom. Nadalje, neka se Faraon pobrine
da postavi nadglednika u zemlji koji će kupiti petinu sve žetve u zemlji Egipatskoj za 7 godina obilja. Neka skupljaju od svakog žita za 7 dobrih godina što dolaze. Neka s ovlaštenjem faraonovim sabiru žito za hranu i pohranjuju ga po gradovima. Neka zalihe služe za hranu u zemlji za 7 godina gladi, što će snaći zemlju Egipatsku tako da za gladi zemlja ne propadne. Josip uzvišen. Svidje se odgovor faraonu i svim njegovim službenicima. Zato faraon reče svojim službenicima, zar bismo mogli naći drugoga kao što je on, čovjeka koji bi bio tako obdaren duhom Božim? A onda faraon reče Josipu, otkako je sve to Bog tebi otkrio, nikoga nema sposobna i mudra kao što si ti. Ti ćeš biti upravitelj moga dvora. Sav će se moj narod pokoravati tvojim naredbama. Jedino prijestoljem ja ću biti veći od tebe. Postavljam te, evo reče faraon Josipu, nad svom zemljom Egipatskom. Poslije toga skine faraon sa svoje ruke pečatni prsten i postavi ga Josipu na ruku. Zatim zaodjene Josipa odjećom od najljepše tkanine, a ovrat mu objesi zlatan lanac. Vozio se on u kolima kao njegov zamjenik, a pred njim klicahu abrek na koljena. Tako ga postavi nad svu zemlju Egipatsku. Još faraon reče Josipu, premda sam ja faraon, neće nitko dići svoje ruke ni noge bez tvog odobrenja u svoj zemlji Egipatskoj. Faraon nazva Josipa Safenat Paneah, a za ženu mu dade Asenatu, kćer Potifere svećenika u Onu, i Josip postade poznat po zemlji Egipatskoj. Josipu je bilo 30 godina kad je stupio u službu faraona kralja Egipatskog. Obišavši Josip ispred faraona, putovao je po svoj zemlji Egipatskoj. A 7 rodnih godina zemlja je rađala u obilju. On je u tih 7 godina, što ih je egipatska zemlja uživala, kupio od različite ljetine i hranu pohranjivao u gradove, smještajući u svakom gradu urod iz okolnih polja. Tako Josip nagomila mnogo žita, kao pjeska u moru, pa ga prestade i mjeriti, jer mu mjere ne bijaše. Josipovi sinovi. Dok još ne nasta gladna godina, Josip imade 2 sina, kojemu rodi Asenata kći i Potifere, svećenika u Onu. Prvorođencu Josip nadjenu ime Manaše, jer Bog je reče dao, te sam zaboravio svoje teškoće i svoj očinski dom. Drugomu nadjenu ime Efraim, jer Bog me reče učinio rodnim u zemlji moje nevolje. 7 godina obilja koje je uživala zemlja Egipatska dođe kraju, a primače se 7 gladnih godina, kako je Josip prorekao. U svim zemljama bijaše glada, u svoj zemlji Egipatskoj bijaše kruha. A kad je i sva zemlja Egipatska osjetila glad, puk zavapi faraonu za kruh, a faraon reče Egipćanima, idite k Josipu, i što god vam rekne, činite. Kad se glad proširi po svoj zemlji, Josip rastvori skladišta, te Egipćane opskrbljivao žitom, jer je glad postala žestoka i u zemlji Egipatskoj. Sav je svijet išao u Egipat k Josipu da kupuje žita, jer je strašna glad vladala po svem svijetu. Evo, braćo i sestre i prijatelji, poslušali smo onda čitanje 41. poglavlja knjige Postanka. Započet ćemo naše proučavanje najprije sa čitanjem prvih 8 redaka koje ćemo najprije proanalizirati i prokomentirati. Znači, Postanak 41, čitamo najprije prvih 8 redaka. Nakon 2 godine usni faraon san, stajao je pored Nila. Kad iz rijeke iziđe 7 krava, lijepih i debelih, i stadoše po trstici pasti. Poslije njih još 7 krava, ružnih i mršavih. Iz Nila iziđe, pa stade pored onih drugih krava na obali rijeke. I krave ružne i mršave pojedoše onih 7 lijepih,
i debelih krava. Uto se iza sna faraon prenu. Ali on opet zaspa i usni drugi san. Sedam klasova žita, jedri i puni, na jednoj je stablici izraslo. Posljednji proklija još sedam klasova, tankih i vjetrom istočnih sprženi. I tanki klasovi žita proždrješe sedam jedri i punih klasova. U to se faraon probudi, shvatio je da to biješe san. Ujutro dušu njegovu nemir obuze, te on posla po čarobnjake sve i mudrace egipatske. Faraon im snove svoje ispriča, ali mu ih nitko ne znade protumačiti. Ne trebamo, dragi moji, pretpostaviti da su snovi uvijek otkrivenja od gospodina Boga svemogućeg o stvarima koje će se dogoditi, posebno snovi onih koji nisu u savezu sa gospodinom Bogom. Zapravo od završetka Biblije, pisanja Biblije, nadahnute Božje riječi, Jehova Bog nije vodio čak ni svoj narod putem snova, jer to nije bilo potrebno. Kao što piše u 2. Timoteju 3, reci 16 i 17, sada imamo nadahnuto sveto pismo, koje je dovoljno, tamo piše, da Boži čovjek bude potpuno opremljen za svako dobro djelo. Posve spreman. U drevnim vremenima, kada je Bog davao snove drugima, osim svom narodu, to nije bilo posebno za njihovu korist, već kako bi utjecao na njihov životni put u vezi s onima koje je vodio i blagoslivljao. Tako su mudraci bili upozoreni putem sna da se ne vraćaju Herodu kako su planirali. Zašto? Jer bi to ugrozilo život dječaka Isusa. Tako je bilo i sa faraonom, braćo i sestre i prijatelji. Bogu nije toliko bilo stalo do očuvanja njegovog života i života Egipćana općenito, koliko do osiguravanja života za djecu Izraelovu. Iz tog razloga je uzrokovao da faraon ima snove koji su služili njegovoj namjeri. Čitamo dalje retke 9 do 13, znači Postanak 41, reci 9 do 13. U to se glavni peharnik faraonu obrati. Danas ću grešku jednu svoju spomenuti. Faraon jednom bijaše srdit na sluge svoje, pa mene i pekara glavnog u tamnicu u kući zapovjednika straže baci. Obojica smo svaki zase iste noći san usnili i svaki je san značenje svoje imao. I jedan mladi Hebrej, sluga zapovjednika straže, tamo je s nama bio. Mi smo mu snove svoje ispričali, a on nam ih je protumačio. Svakome kaza šta mu san znači. I baš kako nam je on kazao, tako se i desilo. Mene na mjesto moje vratiše, a onoga drugog objesiše. U zaboravljanju glavnog peharnika da kaže dobru riječ za Josipa čim je pušten iz zatvora, možemo vidjeti utjecaj providnosti
gospodina Boga svemogućega. Da je glavni peharnik odmah progovorio, možda faraon ne bi baš bio u prijemčivom stanju uma i ništa se ne bi postiglo. Zapravo, mogao je Josipov zatvorski život učiniti još težim. Gospodinov narod trebao bi nastojati gledati sva svoja iskustva u svjetlu Božje providnosti. Znate, braćo i sestre i prijatelji, možemo biti skloni kriviti ono što se čini kao neposredni uzrok iskušenja, neprijateljski stav onih oko nas možda, ali to je pogreška. Bog nas može zaštititi od svih takvih nepovoljnih okolnosti, a ako to ne učini, to je zato što njegova mudrost vidi da postoji potrebna lekcija koju trebamo naučiti ili neka veća namjera koju on, uzvišenija namjera koju on ostvaruje kroz nas. Stoga vidite, braćo i sestre, Isus nije krivio svoje tužitelje i progonitelje, već je rekao, kao što stoji u Ivanu 18.11. redak, čašu koju mi je dao otac moj, zar da je ne pijem? Idemo dalje na retke 14 do 24. Znači, postanak 41, reci 14 do 24. Onda faraon posla po Jozefa i oni ga žurno iz tamnice izvedoše. Kad se obrijao i odjeću svoju presvukao, iziđe on pred faraona. Usnio sam san, reče faraon Jozefu, i niko ne zna značenje njegovo. A za tebe sam čuo da znaš protumačiti san čim ga čuješ. Tad Jozef faraonu odgovori, ne znam ja to. Bog će faraonu dati odgovor pravi. Onda faraon Jozefu reče, u svome snu stajah na obali Nila. Kad iz rijeke iziđe 7 krava lijepih i debelih i stadoše po trstici pasti. Poslije njih iziđe još 7 krava, mršavih i vrlo ružnih i suhonjavih. Nikada ne vidjeh tako ružne krave u svoj zemlji egipatskoj. I mršave i ružne krave izjedoše onih prvih 7 debelih krava. Pa iako ih izjedoše, ne bi se reklo da su im bile u trbuhu, jer bijahu jednako ružne kao i prije. U to se probudih. Potom u snu svome vidjeh 7 klasova žita, jedrih i punih, kako na jednoj stablici rastu. Nakon njih još je 7 klasova proklijalo, uvehlih, tankih i vjetrom istočnim sprženih. I tanki klasovi žita progutaše 7 lijepih klasova. Ispričah ovo čarobnjacima, ali ne bi nijednog da mi to znade protumačiti. Kada je faraon otkrio da njegovi pouzdani mudraci i čarobnjaci nisu u stanju protumačiti njegove snove, bio je jako uznemiren. Te okolnosti su podsjetile glavnog peharnika na Josipa i obećanje koje mu je dao. Ovdje je dakle bila idealna prilika ne samo da učini dobro djelo za Josipa, već i da riješi problem za faraona, pa je ispričao kralju svoje iskustvo sa zatvorenikom Josipom. Faraon je bio impresioniran i dao je Josipa brzo izvući iz tamnice. Iako je Josipu bila dana
izvjesna vlast nad ostalim zatvorenicima, očito je još uvijek morao trpjeti teškoće zatvorskog života, koji je u to vrijeme često bio okrutan. To što je bio u tamnici kada ga je faraon pozvao, ukazuje na to da mu život u zatvoru nije bio olakšan. Kad je faraon rekao Josipu zašto ga je pozvao, da je čuo da je on tumač snova, Josip je brzo zanijekao bilo kakvu svoju posebnu sposobnost, nego, kao i u prijašnjim prilikama, dao je zaslugu gospodinu Bogu svemogućem. Rekao je kralju, nije u meni. Bog će faraonu dati odgovor mira. Dodatne 2 godine koje je Josip proveo u zatvoru, nakon što je glavni peharnik bio pušten i obećao da će reći dobru riječ za njega, nisu ogorčile Josipa. Još uvijek je vjerovao u Jehovu i brzo je dao slavu njemu za bilo koju sposobnost koju bi mogao imati u tumačenju snova. Nastavljamo dalje, braćo i sestre i prijatelji, sa recima 25 do 36. Znači, postanak 41, reci 25 do 36. Tad Jozef reče faraonu. Faraonovi su snovi jedan isti san. Bog otkriva faraonu šta kani učiniti. 7 je lijepih krava 7 godina i 7 je lijepih klasova žita 7 godina, to je jedan isti san. 7 mršavih i ružnih krava koje poslije iziđoše 7 su godina, a isto tako i 7 tankih klasova žita, vjetrom istočnim sprženih, 7 su godina gladni. Upravo je tako kako sam faraonu i kazao. Bog otkriva faraonu šta kani učiniti. 7 godina golemog obilja u svoj zemlji egipatskoj dolazi. Ali poslije njih, 7 će godina gladnih doći, te će sve obilje u zemlji egipatskoj zaboravljeno biti, a glad će zemljom harati. Obilje u zemlji neće se spominjati zbog gladi koja nakon njega dolazi, jer će ona baš surova biti. A što se san 2 put faraonu ponovio, to je zato što je Bog čvrsto nakanio i Bog će to uskoro učiniti. Pa neka faraon sada razborita i mudra čovjeka potraži i za upravitelja zemlje egipatske njega postavi. Neka faraon nadzornike u zemlji postavi da 1/5 žetve u zemlji egipatskoj za 7 godina obilja uzimaju. Onda neka saberu sve žito za ovih 7 dobrih godina koje dolaze i uz faraonovo odobrenje u gradovima žito za hranu spreme i neka ga čuvaju. Neka se hrana čuva kao zaliha u zemlji za 7 godina gladnih što će se na zemlju egipatsku okomiti, da zemlja za gladi ne propadne. Faraon je ispričao svoje snove Josipu, govoreći mu o 7 debelih krava i 7 mršavih krava, također o 7 punih klasova žita i 7 tankih klasova. Čini se da je sa namjerom da impresionira Josipa koliko su ti snovi bili teški za tumačenje, objasnio da čarobnjaci nisu uspjeli otkriti što znače. Josipov pristup problemu bio je izravan i u jednoj rečenici pojednostavio je svoj odgovor, objašnjavajući da oba sna znače isto, da su
jedan. Sedam dobrih krava su sedam godina i rekao je i sedam dobrih klasova su sedam godina. San je jedan. U snovima svojih suzatvorenika, glavnog pekara i glavnog pekarnika, stvari koje su vidjeli predstavljale su dane. Ali u faraonovim snovima stvari su predstavljale godine. San je nagovještavao razdoblje od 14 godina, 7 godina obilja, predstavljenih debelim kravama i punim klasovima, i 7 godina gladi, predstavljenih mršavim kravama i tankim klasovima. San je bio udvostručen, objasnio je Josip, jer je stvar bila na taj način zajamčena od Boga i on će ju uskoro ostvariti. Naime, ova, braćo i sestre, metoda utvrđivanja istine bila je u skladu sa Jehovinim aranžmanom da svaka velika istina mora biti potvrđena ustima dva ili tri svjedoka. Tako su i krave i klasovi svjedočili o 7 godina obilja, nakon kojih će uslijediti 7 godina gladi. Tako nije moglo biti sumnje u nadolazećih 14 godina u zemlji Egipatskoj. Josip, braćo i sestre, nije samo protumačio faraonove snove za njega, već je dodao, vidjeli smo sada u čitanju ovoga, i nekoliko izvrsnih savjeta. To je također bilo u pravi čas, u pravo vrijeme. Kad je faraon saznao što će se dogoditi u zemlji kojom je kralj, nesumnjivo je bio jako uznemiren. Josip, primijetivši to, ponudio je svoj pravovremeni i mudri savjet u vezi sa imenovanjem upravitelja hrane, koji bi se pobrinuo da se tijekom godina obilja pohrane i sačuvaju viškovi, kako bi bilo dovoljno zaliha da nacija preživi kada nastupi 7 godina gladi. Nastavljamo dalje sa recima 37 do 45. Znači, knjiga Postanka 41, reci 37 do 45. Faraonu i svim službenicima njegovim prijedlog se dobrim učini. Zato faraon reče službenicima svojim: možemo li čovjeka poput ovog naći, nekoga u kome je duh Boži? Onda se faraon Jozefu obrati: zato što je Bog tebe o svemu ovom obavijestio, nema nikoga tako razborita i mudra kao što si ti. Ti ćeš dvorom mojim upravljati i sav narod moj tvojim će se zapovjedima pokoravati. Jedino ću na prijestolju veći od tebe ja biti. Zatim faraon reče Jozefu: evo, postavljam te upraviteljem sve zemlje Egipatske. Onda faraon s ruke svoje pečatni prsten skine i na ruku ga Jozefovu metnu. Obuče ga u odoru od lanene tkanine i oko vrata mu zlatan lanac objesi. Učinio je da se u kolima kao drugi iza njega vozi, a ljudi su pred njim klicali: na koljena! Tako ga je upraviteljem sve zemlje Egipatske postavio. I još faraon reče Jozefu: ja jesam faraon, ali nitko bez odobrenja tvoga neće ruke svoje ili noge svoje u svoj zemlji Egipatskoj dići. Onda faraon Jozefu ime Cafenat Paneah nadjenu i dade mu Asenatu, kćer Potifere, svećenika iz Ona, žena da mu bude. I ču se za Jozefa po svoj zemlji Egipatskoj.
Faraon je poslušao Josipov savjet i bio impresioniran. Bilo mu je očito da ako Josip može protumačiti snove i zatim tako brzo smisliti plan za suočavanje sa hitnom situacijom koju su snovi predviđali, on bi bio logično najbolji izbor za popunjavanje položaja upravitelja hrane. Tako je Josip, vidite, dragi moji, dobio položaj sa diktatorskim ovlastima da djeluje u skladu s onim što misli da je najbolje. Ovo dodjeljivanje moći Josipu nije bilo učinjeno privatno, jer je, vidjeli smo u tekstu, faraon organizirao da se ovaj novi vladar u kraljevstvu pokaže pred narodom i da mu se poklone. To je nesumnjivo bilo prilično neugodno iskustvo za Josipa. Možemo si samo zamisliti tu situaciju. Znate, braćo i sestre, oni sa manje ljubavi prema gospodinu Bogu svemogućem i manje želje da mu daju slavu, mogli, recimo da su bili u toj situaciji u kojoj je bio Josip, imati iskrivljenu perspektivu života zbog takvog iznenadnog uzvišenja. Ali to nije utjecalo na Josipa. Josip je postao virtualni diktator, ali to je bilo za dobrobit nacije. To ilustrira da oblik vladavine često nije toliko važan kao osoblje koje vlada. Ne postoji, braćo i sestre i dragi naši prijatelji, istine oblik vladavine koji će spriječiti zla da se nanose narodu ako se njegovi zakoni provode od strane sebičnih i korumpiranih ljudi. S druge strane, kada su vladari mudri, pravedni i dobronamjerni, narod pod njima će biti blagoslovljen bez obzira na oblik vladavine. Nitko nije mogao djelovati u Egiptu, čitali smo, bez Josipovog pristanka. Ali nema izvještaja u Bibliji, nema zapisa da se narod ikada žalio na ugnjetavanje pod njegovom vladavinom. Nastavljamo dalje sa recima 46 do 57, znači postanak 41, reci 46 do 57. Jozefu je 30 godina bilo kad je u službu faraonu, kralju Egipta, stupio. I Jozef od faraona ode i po svoj zemlji egipatskoj putovaše. Za 7 godina obilja zemlja je bogato rađala. Jozef je za 7 izobilnih godina svu hranu sabirao i u gradove je pohranjivao. U svakom je gradu ostavljao hranu što je na poljima oko njega rasla. Jozef je u golemom obilju, kao pijeska morskog žita nakupio. Toliko ga je bilo da ga on prestade mjeriti, jer se izmjeriti nije moglo. Prije nego što dođoše godine gladne, Asenata, kći Potifere svećenika iz Ona, dva sina Jozefu rodi. Prvijencu ime Manaše Jozef nadjenu, jer reče on, Bog mi dade da zaboravim sav jad svoj i sve ukućane oca mojega. Drugome sinu on ime Efraim nadjenu, jer reče on, Bog me u zemlji muke moje rodnim učini. 7 se godina obilja u Egiptu navrši, a onda započe 7 gladnih godina. Baš onako kako Jozef bijaše predkazao. Gladi bijaše u svim ostalim zemljama, ali u svojoj zemlji egipatskoj hljeba je bilo. A kad je i u svojoj zemlji egipatskoj zavladala glad, ljudi zavapiše za hljeb faraonu. Onda faraon svim Egipćanima reče, idite Jozefu i činite ono što vam on kaže.
Kad se glad po svojoj zemlji protegla, Jozef sva spremišta otvori, prodavao je žito Egipćanima, jer u zemlji egipatskoj glad surova biješe. I iz zemalja svih dolažahu Jozefu u Egipat, žita da kupe, jer svud po zemlji glad surova biješe. Josip je još uvijek bio mladić kada je postao vladar u Egiptu, imao je 30 godina. U toj dobi započeo je misiju koja je trebala sačuvati život ne samo njegovom narodu, već i Egipćanima. Interesantno, Isus je imao 30 godina kada je započeo svoju službu. Službu koja je također bila namijenjena davanju života Božjem narodu i cijelome svijetu. Ne privremeno produženje sadašnjeg života, već vječni život. Napustivši faraonovu nazočnost, mladi vladar odmah je započeo sa izvršavanjem svojih dužnosti. Očigledno je napravio osobni pregled cijele zemlje. Dok je to radio, vjerojatno je napravio popis mogućih skladišta i dogovorio potrebne aranžmane za pohranu viškova. Bio je to gigantski pothvat za ona vremena, a Josip nije imao mnogo vremena za pripremu, jer je prva godina obilja već bila pred njima. Čitamo da je tijekom tih 7 godina obilja kaže da je toliko zemlja rodila, jel? Da ga kaže, on prestade mjeriti. Znači, preobilna opskrba. Obilje. Jedno od obećanja, tu isto vidimo paralelu, braćo i sestre, o izdašnim blagoslovima koji će biti osigurani ljudima tijekom 1000 godina Kristovog kraljevstva, isto koristi ovaj izraz, ako otvorite, evo, zajedno sa mnom Psalam 72, 16. stih. Znači, Psalam 72, 16. stih kaže, neka bude napretek žita u zemlji po vrhovima gora. Rod će mu se njihati kao kedrovi libanonski i neka oni iz grada cvjetaju kao rastinje zemaljsko. Dok je Josip postao diktator u Egiptu, čini se da nije imao mnogo izbora u vezi sa izborom svoje žene. Faraon mu je dao Asenatu, kćer Potifera svećenika ili kneza iz Ona. On je inače grad poznat i po imenu Heliopolis, znači grad sunca na grčkom Heliopolis, jel? Grad sunca, na hebrejskom se zove Bet-Šemeš. Bio je to sveučilišni grad starog Egipta. Tijekom 7 godina obilja Josipu su se rodila dva sina, Manaše i Efraim. Ovdje kod mene baš imaju ove rubne naznake sa objašnjenjima, pa kaže da Manaše zvuči kao hebrejska riječ za zaboraviti. Josip je dao ovo ime svom prvorođencu jer je rekao, znači ovdje smo isto i čitali, Bog mi dade da zaboravim sav jad svoj i sve ukućane oca moga.
A ovom drugom sinu je dao ime Efraim. Efraim zvuči kao hebrejska riječ za dvostruko rodan. Dakle, i dao je to ime njemu, kaže, jer, reče on, Bog me u zemlji muke moje rodnim učini. Vidite, braće i sestre, možda bi samo tako prešli čitajući ovaj tekst preko tih detalja, ali ovi detalji o Josipovom stavu prema njegovim iskustvima naglašavaju što? Naglašavaju da je za njega Jehova Bog bio na prvom mjestu u svemu. Manaše i Efraim kasnije su usvojeni od Jakova u njegovu obitelj i postali su plemenski poglavari u Izraelu. Iz nekog neobjašnjivog razloga, Jakov je prvo imenovao Efraima, iako je zapravo Manaše bio Josipov prvorođenac. Kada je 7 godina gladi došlo u Egipat, narod je ubrzo počeo tražiti hranu. Njihova molba faraonu prebačena je na Josipa, koji je bio spreman za hitnu situaciju. Glad je pogodila ne samo Egipat, već i sve okolne zemlje. I prije nego što je završila, ljudi su dolazili u Egipat iz svih tih područja tražeći hranu. Vidite, braćo i sestre, ono što isto učimo iz cijelog ovog događaja, Božje predznanje u brizi za svoj narod, predvidjelo je ovu situaciju. Gospodin Bog je imao na umu brigu za djecu Izraelovu kada je dopustio da Josip bude prodan u Egipat. Postoji, dragi moji, divna lekcija u ovome za sve koji polažu svoje pouzdanje u gospodina Boga svemogućega. Ne bismo trebali gubiti vjeru, dragi moji, zbog poteškoća s kojima se danas suočavamo. Jer u iskustvima koja Jehova Bog dopušta, okolnosti se oblikuju za jednu veću, prikladniju svrhu. Ako budemo vjerni ovdje i sada, bit ćemo uzvišeni da vladamo s Kristom. I u njegovom kraljevstvu imat ćemo privilegiju davanja zdravlja i života cijelom čovječanstvu. Amen.